Spas od ljetnih vrućina Brođani su potražili ponovo na plaži Poloj. Razloga za dolazak je dosta. Voda je odlična, lijepo se za rashladiti, to je to. U zadnje vrijeme sam malo rijeđe, ali što kaže, ponovo se vraćamo Poloju, ili stvarno prekrasno. Lijepo je provesti vikend na Poloju, u prirodi, u hladu, na suncu, malo okupat se i tako. Malo je, Sava hladnija, ali svježe i osvježava i super je. Najbolje što je ovako uređena plaža, što je omeđena dokle se smije kupat, što je čistoća uredna, što je sadržaj dobar, sve mi se sviđa. Baš mi dolazi u red prirode i to. Mi se tu non stop. Mislim i da, i zimi, i ljeta, i svaki dan. Neke uz Poloj vežu i uspomene na djetinjstvo. Kad smo bili skroz mali i oduvijek mi je bio Poloj najbolja stvar. Ima hlad, ima Sava, pjesak za djecu, idealno. Mislim, uživamo, svake godine dođemo. Ne idemo na more, ne idemo svake godine na more, ali svake godine idemo na Poloj. Koja je razlika, evo šta znam, možda je ponuda i poboljšanja, jel? Kako je bilo prije. Mislim, sada ima ponuda, jel? Ležaljke, ima tih sportskih isto terena i to. To je bolje, a meni je Poloj uvijek super. Sjećam se pjeska i djece igre u pjesku, a sad je ipak prevrel, ne mogu se tako igrati. Bilo je bilo hladnije ljeto. Pa jesu, ugodnija. Ovo je ipak previsoka temperatura. Osim za kupanje i sunčanje, Poloj je mjesto druženja i igre. Neki kolege naše belaju, mi igramo šaha koji zove, ne znam, velat i tako. Ali uglavnom ima, sadržaja ima. A jedna zanimljiva dolazi čak iz Švedske. Ovo je švedska obiteljska igra, zove se Kub. Igra se bacajući, imaš pet ovih svojih igrača i pet njihovih, svak svoje obara i onda kad se obore prebacuju se njima da im otežavaš igru i na kraju ko izbije sve, izbija kralja zadnjeg. Jurica se u Brod vraća kako bi posjetio rodbinu, a jedna od postaja je naravno i Poloj. Razlika između ljeta u Hrvatskoj i Švedskoj kaže nema puno, osim temperature. Ljeto ovdje ipak gore nema baš sunca kako ovdje ima, ali činom dok ima sunca on se napolje. Švedci tako obožavaju sunce, ne vole prevelike vrućine, ali dok sunce malo izađe, tu su s obiteljima, znaju igrati, vole travnjake. Onda imaju taj svoj micomar, to je kao za našeg Svetog Ivu, taj polovina ljeta i tu je veliko slavlje, tu je neradni dan i onda isto tako igraju igrice i grilanje, druženje sa obitelji. Iako se već za sutra najavljuje kiša, subotu su brojni proveli dobro se zabavljajući na Poloju.